tu smo došli malo da obiđemo kako teku radovi na cjelovitoj obnovi Gornjogradske gimnazije koje očekujemo da završe do početka sljedeće školske godine. Radi se o, kao što ste već čuli od ravnateljice, pojedinačnom zaštićenom kulturnom dobru, tako da u tom smislu su dosta kompleksni ti radovi i evo, doista vjerujem da će uskoro završiti, da će se onda učenici moći vratiti u ovu prelijepu školu. Od kad smo preuzeli upravljanje gradom, do sada smo uspješno završili 8 projekata cjelovite obnove objekata javne namjene, od čega je 7 otpada na škole. I zadnja koju smo cjelovito obnovili, kao što znate, je gimnazija Titoš Brezovački koja je tu nedaleko od vas, ajmo reći vaši susjedi. I zajedno sa Vladom Republike Hrvatske smo je nedavno otvorili, to jest u prosincu prije mjesec dana. I tada smo i rekli da ćemo onda ići u daljnji obilazak radova u Gornjogradskoj gimnaziji i naravno da ćemo sa predstavnicima resornog ministarstva i otvoriti, evo, nadam se što prije, i ovu cjelovitu obnovu u Gornjogradskoj gimnaziji. Uz ovu školu još su u radovi i još su u tijeku radovi na obnovi prve ekonomske škole, čiji završetak očekujemo isto tako negdje na ljeto, a pripremamo i projekte za obnovu škole primjerene umjetnosti i dizajna. Isto tako bi istaknuo kao i ravnateljica dobru suradnju sa ministarstvom graditeljstva, sa resornim ministarstvom, ali i sa ministarstvom znanosti i obrazovanja, ministarstvom kulture, sve te naši naravno gradske zavode za zaštitu spomenika kulture i prirode, te svima drugim akterima. Ukupna vrijednost cjelovite obnove Gornjogradske gimnazije iznosi više od 18 milijuna eura. Dio toga smo povukli iz novca iz Fonda solidarnosti, znači financiranje EU fondovima, dio toga će biti financiran kroz NPO, a dio će biti financiran kroz državni proračun. Ono što me posebno veseli, da kao i na gimnaziji Titoš Brezovački u suradnji sa konzervatorima, da smo našli i rješenje za prenamjenu jednog do sad nekorištenog tavanskog prostora, tako da uvijek idemo da gledamo ne samo da obnovimo, ne samo da konstrukcijski ojačamo, ne samo da opremimo, ne samo da bude energetski obnovljena zgrada, nego uvijek gledamo i kako da se proširi kapacitet i da bude još bolja zgrada i da se što više koristi. Tako da, evo, bit će prenamjena i dosad nekorištenog tavanskog prostora u kojem će se smjestiti jedna učionica i kabineti, tako da će se i školi osigurati prilazak u jednosmjenski rad. Dobit će, to je se bilo među zadnjom situacijom na gradilištu, o kojima sam informiran, da će biti i ugrađeno i dizalo, čime će se osigurati i olakšati pristupačnost osobama s invaliditetom u školu. To je isto napravljeno tijekom radova, a da se neće pomaknuti rok za izgradnju, to jest za cjelovitu obnovu, na čemu sam, ja doista želim zahvaliti svim akterima i izvođaču posljedice, ali i projektantu i nadzoru.